Prije svega bih rekao da su oružane snage Bosne i Hercegovine u 2017. godini, kada slave 12. obljetnicu svog utemeljenja, postigle značajne rezultate na putu euroatlantskih integracija. Mi smo jačali svoje sposobnosti, usvajali i primjenjivali standarde NATO-a, napravili smo pregled obrane, izrađujemo planove implementacije i nakon aktivacije MAP-a očekujemo implementaciju reformskog rješenja. Naravno, sastavni dio toga je i naše prisustvo u mirovnoj misiji u svijetu. Mi smo u svijetu zajedno sa NATO, Europskom unijom, UN-om, čuvamo mir u kriznim područjima. Osiguravamo da se razvija novo društvo, društvo po standardima. U Afganistanu imamo značajne snage, značajne sposobnosti i cilj nam je da sve te sposobnosti koje imamo zajedno sa koalicijskim partnerima, zajedno sa NATO zemljama pokažemo i učvrstimo i očuvamo mir. Mi smo zemlja koja smo u ovoj godini povećali svoje prisustvo u Afganistanu sa sposobnostima vojne policije. Spremni smo i dalje, tamo gdje je potrebno u svijetu, jačati svoje prisustvo, sve na dobrobit našeg puta, puta ka europskim integracijama. Oružane snage su, kao i do sada, pokazale da su snage dobra i snage koje štite interes Bosne i Hercegovine. Ovdje u Bosni i Hercegovini, zajedno s civilnim strukturama, tamo gdje to ne mogu sami, štitimo dobra Bosne i Hercegovine. U ovoj godini su bili značajni požari. To je bio naš odgovor na elementarnu nepogodu. Postigli smo značajne rezultate, spasili sela i materijalna dobra. Naravno, pored svega toga, gradimo strukturu u općinama, u lokalnoj zajednici i spašavamo nesrećene zračnim putem, jer to naše za sad u medicinskim ustanovama ne mogu.